Župan Stjepan Kožić obišao gradilište tvornice FACC u Jakovnju. U drugom krugu u Zaprešiću cijepljeno 1200 građana. Djeca u Mariji Gorici obilježila blagdan Jurjevo. Ispred škola u Zaprešiću postavljene kućice za knjige. Otvorena izložba Zagreb na kotačima. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. Župan Stjepan Kožić obišao je radove na izgradnji tvornice za proizvodnju dijelova za zrakoplove u Jakovlju. Radi se o projektu vrijednom oko 33 milijuna kuna, čijim dovršetkom će se otvoriti velik broj novih radnih mjesta. Predstavnici Zagrebačke županije na čelu sa Stjepanom Kožićem obišli su radove na izgradnji pogona tvrtke FACC Solutions Croatia u poslovnoj zoni u Jakovlju. Tom prilikom župan je naglasio upravo važnost pokretanja poslovnih zona na području županije. A reći ću da je Zagrebačka županija 20 godina sigurno priprema ove poduzetničke zone kako bi dobila ne samo naše domaće investitore, nego posebno vanjske, izuzetnih kvaliteta i renomea. Tako je jedna od tih i zbog toga jesmo ponosni. Ja svakako ovdje mogu reći da je Zagrebačka županija prepoznata kao prostor ulaganja, sa jedne strane neposredna blizina Zagreba, ali bih rekao i druge naše geopolitičke prednosti i gospodarska, to je dakle dobra prometna povezanost, ali kao i prije naglašeno i izvor kvalitetnih kadrova, a koji su neophodni da bi svaka proizvodnja uspjela. Ovdje se radi o jednom od najvećih ulaganja u povijesti općine Jakovlje, čim će se dovršetkom otvoriti veliki broj novih radnih mjesta. Početkom prosinca 2020. godine austrijska aeronautička tvrtka FACC počela izgradnju proizvodnog pogona u kojem će se proizvoditi dijelovi za zrakoplove i u kojoj će se nakon završetka sve tri faze izgradnje zaposliti oko 600 radnika. Predsjednik uprave FACC-a Kurt Piringer istaknuo je kako je lokacija u Jakovlju odabrana zbog blizine glavnom sjedištu tvrtke, kao i zbog visoko obrazovanih ljudi s ovog područja. Yeah, we see this here as a start for our strategic goal what we are planning here to in Croatia. It's not just for production, it's also then for further steps in terms of development of our products. Sam pogon prostirat će se na 12.000 kvadratnih metara, a ukupna investicija iznosi 33 milijuna kuna. U Zagrebačkoj županiji započeo je drugi krug masovnog cijepljenja nakon prvog kruga koji se održao 20. ožujka. Posjetili smo jedan od punktova, Vršilnicu u gradu Zaprešiću, u kojem je 1200 sugrađana primilo svoju dozu cjepiva. Nakon više od mjesec dana uslijedio je drugi krug masovnog cijepljenja u Zagrebačkoj županiji. Iako je 7200 pacijenata dobilo poziv za cijepljenje, zbog većeg broja prijava putem online platforme konačan broj pacijenata bio je 7698. Posjetili smo jedan od punktova u Zagrebačkoj županiji Vršilnicu u gradu Zaprešiću te provjerili da li se cijepljenje odvijelo prema predviđenom planu. Kako ste zadovoljni sa organizacijom? Pa sa organizacijom baš nisam zadovoljan. Mislim, malo je konfuzija. Negdje bi trebalo pisati ko je da docijepljenje, ko ide prvi puta, ne znam, ko je preko platforme, ko je preko doktorice Smrekar. Razumijete, mislim, ovo sad svi jasno da svi žele doći to prije na red, ali trebalo bi nekak postaviti nekakve natpise, jel? U gradu Zaprešiću svoju dozu cijepiva primilo je 1200 pacijenata, od čega je 600 pacijenata primilo drugu dozu. Je drugi put. A drugu dozu primati? Da, druga doza, zato kaj je to normalno, ne? Mada neki ne vjeruju, ja vjerujem. Župan Stjepan Kožić prilikom obilaska punkta u gradu Zaprešiću rekao je da će ovim cijepljenjem biti pokriveno 90% starih od 65 godina i onih s kroničnim bolestima, te kako se nada da ćemo ljeto provoditi bez maske. Gradonačelnik grada Zaprešića Željko Turk pohvalio je rad medicinskog osoblja, a grad je osigurao javne službe i komunalne redare. Običaji vezani za Jurjevo godinama se baštine u Mariji Gorici. Djeca hodaju po kućama i pjevaju jurjevske pjesme, a zauzvrat su nagrađeni. Međutim, epidemija ih je u tome spriječila prošle godine, ali ove su željeli bar na simboličan način očuvati tradiciju. Nakon jedne godine pauze izazvane epidemiološkom situacijom, u osnovnu školu Ante Kovačića vratio se Jura Zeleni.
Samo prošle godine radi pandemije nismo obišli naše obitelji, a ove godine nismo željeli propustiti običaj Jurjeva, pa smo pozvali roditelje, bake i djedove, naše vještane da dođu ispred naše škole i eto, pripremili ovaj kratak jurjevski program za sve nas. Sveti Juraj je bio vitez koji je spasio princezu od zmaja. I što još, da kako obilježavate Svetog Juraja? Svetog Jura obilježavamo da pjevamo jurjevsku pjesmu i da idemo po selu da skupljamo jaja i kobasice. Starih jurjevskih običaja sjeća se i načelnica Marije Gorice, Marica Jančić. Mi smo se organizirali, onda smo išli, nije onda bilo niti ovoga, nismo imali niti prilike da bi nas pratila u živo muzičar ili neka harmonič i petak. Mi smo išli od kuće do kuće, pjevali smo, dobivali smo jaja u košaricu, nije onda bilo niti novac, sad se većinom to su išli od kuće do kuće, svincima davali neku činočiću. Jurjevska pjesma tako se i ove godine orila Marijom Goricom, a kako se priroda posljednjih dana probudila i zazelenila, Sveti Jura bi zasigurno bio zadovoljan i sretan. Kako bi popularizirali čitanje prvenstveno kod djece, povodom Dana hrvatske knjige ispred osnovnih škola u Zaprešiću postavljene su kućice za knjige. U kućicama će građani moći posuditi knjigu ili pak ostaviti neku svoju. U povodu Dana hrvatske knjige postavljene su kućice za knjige Uzmi ili ostavi. U dvorištu triju zaprešičkih osnovnih škola, a na Svjetski dan knjige, koji se obilježava 23. travnja, otvorena je kućica ispred područne škole Pojatno. Ja velim da je zrno do zrno pogađa i svaki mali korak kojim našim mladim naraštajima usađujemo kao potrebu, kao želju, kao smjer kojim treba ići, a kroz knjige prije svega je nešto što činimo dobro. Dobro za nas koji danas živimo, za našu djecu i svi oni koji iza nas dolaze. Za provođenje ovog hvale vrijednog projekta zaslužni su osnovna škola Ljudevita Gaja i ZFM Radio. Jako je lijepa kućica, ja ću donijeti knjige i uzeti ih da ih pročitam, onda ću ih vratiti i preporučio bih svima da čitaju knjige jer je to jako dobro. Naravno da ću koristiti ili ću, vjerojatno ću i donijeti knjiga i uzet ću si koju knjigu, jako mi se sviđa ova akcija. Uz ovakve projekte, školska dvorišta postaju male knjižnice, koje će školarce potaknuti na čitanje knjiga. Kako je lijepo znati čitati, ne treba mami dosađivati, ne treba baku pitati, hoćeš li bi bako ovo pročitati? Ne treba moliti sestricu, pročitaj mi još jednu stranicu, ne treba moliti, ne treba pitati, nego uzeti i pročitati. Od prvog automobila na zagrebačkim ulicama početkom 20. stoljeća do raznih drugih uspomena, artefakata i izložbenih primjeraka iz bogatog automobilističkog života na području Hrvatske, sve se to nalazi u Muzeju grada Zagreba u sklopu izložbe Zagreb na kotačima. Radi se o izložbi autora Valentina Valjka, a ostaće otvorena do 23. svibnja ove godine. Prvi automobil prošao je zagrebačkim ulicama davne 1901. godine na veliko iznenađenje građana. Vlasnik tog dvije godine starog automobila bio je Ferdinand Budicki, objašnjava autor izložbe Zagreb na kotačima Valentino Valjak. Ovdje je 80 najznačajnijih fotografija, možda nisu čak ni najatraktivniji, ali prate jednu vremensku liniju od 1898. kad je prvi auto došao u Hrvatsku, pa 1901. u Zagreb. I kroz još tri TV ekrana imamo još nekoliko stotina fotografija, tako da ono, ko želi pročitati, ko želi pogledati i zastati barem malo ispred svake fotografije, može jedno dva sata ovdje provesti. Projekt koji se razvijao posljednjih 10 godina kao posveta Ferdinandu Budickom, ali i cijeloj automobilističkoj kulturi, sada je otvoren za javnost u Muzeju grada Zagreba. Muzej grada Zagreba je naravno bio jako zainteresiran jer mi brinemo i čuvamo povijest grada Zagreba, pa tako isto naravno vezano uz automobilizam. Zanimljive priče o ljudima koji su mijenjali automobilističku povijest doveli jedno od najznačajnijih prijevoznih sredstava u Hrvatsku, te od toga stvorili sportsku i turističku atrakciju možete pogledati u Muzeju grada Zagreba do 23. svibnja.
Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Vijesti televizije Zapad ponovno pratite sutra u podne i u 17.30. Do tada, lijep pozdrav.